Ide. S nama danas su Darko Čondrić, doktor, gospodin Jozić, Gelo, kandidati HDZ-a BiH na ovim lokalnim izborima. Prema nesposobnim podacima, gospodine Čondriću, vi ste postali novi gradonačelnik grada Livna. Poruka svima. Hvala lijepo. Lijepi pozdrav svim Livnjacima i Livanjkama, ma gdje bili. Evo, kako ste rekli, po ovim neslužbenim rezultatima, za sada sam ja novi gradonačelnik Livna. Pa ništa, poslati poruku, kratko, još jednom velikom hvala svima koji su iskazali meni povjerenje i našem Josipu Geli kao nositelju liste Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Vjerujemo da možemo pokrenuti još puno toga u Livnu, da Livno može rasti, da možemo biti nova snaga grada, da zajedno idemo u bolje dane. Prvi korak, opet kažemo, nesumnjivi rezultati, što ćete napraviti? Tako, sačekat ćemo da dođu novi, ovi, odnosno službeni rezultati, da Centralno izborno povjerenstvo potvrdi te rezultate, onda ćemo vidjeti kako nam je stanje u općinskom vijeću, u gradskom vijeću Livna, vidjeti stanje, napraviti primopredaju sa aktualnim gradonačelnikom Čelanom i krenuti raditi u svim segmentima, ekipirati se i, kao što smo kroz kampanju govorili, puno je segmenata u kojima trebamo svi zajedno raditi i evo, to je to. Vaš kolega, doktor, čestitao? Moj kolega doktor Rimac, mi smo se čuli večeras, on je čestitao i evo, to je meni već na jedan način i službeno, tako da ja se njemu zahvaljujem i kažem zahvaljujem svim biračima koji su nama dali povjerenje, svim onima koji su izašli na izbore, nažalost izlaznost je bila mala, trebaju se svi malo probuditi kad su izbori, na svakome je odgovornost da da svoj glas, puno je bilo priča o nekakvim krađama i tako, ali ako veliki postotak ljudi iziđe, onda su i nekakve takve neprilike, recimo, svedene na minimalnu razinu. Ali eto, o tome neko odlučuju nadležne institucije. Da. Gospodin Gelo, nosite liste HDZ-a BH, evo, prošli ste, sigurno. Pa, u Boga. Evo, dakle, u svoje ime i u ime svih nas, još jedan put zahvaljujem svim našim Livanjkama i Livnjacima u Livnu i u iseljeništvu koji su ukazali povjerenje gospodinu dr. Darku Čondriću, mom kolegi, meni osobno kao nositelj liste i cijeloj stranci na čelu sa našim predsjednikom. Kao što smo u kampanji koju smo vodili, zauzeli smo stav voditi je pozitivno, bez nekih negativnih primjesa, negativne retorike, izdržali smo do kraja. Ja se u sučeljavanju ispričam ako sam neko malo bio grublji, ali to sam radio u najboljoj namjeri, u najboljem žaru i želim reći da želim misliti pozitivno, djelovati pozitivno, razmišljati pozitivno. I vjerujem da ćemo takvim stavom pokušati napraviti i promjenu u našem gradu na dobrobit cijelog našeg grada i vjerujem da ćemo već u naredno vrijeme napraviti prve ozbiljne korake. Ima jedna stvar. Protekli mjesec dana, kako traje izborna kampanja protiv gospodina Čondrića i vas, Gelo, niko nije rekao ružne riječi ni sekunde. Evo, može da, gospodin Čondrić, ja zahvaljujem komentar se, možete... Zahvaljujem se svima onima koji tako lijepo, mislim, nisam ja savršen, niti je dr. Čundić, nismo savršeni, mi smo skloni ljudi isto sa svojim manama i pogreškama, međutim, ono što mogu obećati da ću savjesno raditi svoj posao, odgovorno, čestito, kako sam ga radio i do sada. Gospodin Čondrić, vezano za komentare na društvenim mrežama, pošto bradove pandemije... Ma gledajte, doista, ja živim u Livnu godinama i iskreno dajem slobodu svakome da slobodno kaže ono što misli prema svojim iskustvima, ali mišljenja sam da moramo više pozitivnosti i kroz medije i kroz naše nastupe, osobito javnih osoba, davati više pozitivizma. Trebamo vratiti povjerenje ljudi.
a nećemo ga vratiti riječima, već onim kako živimo i kako radimo i kako radimo na dobrobit zajednice. Vaš protukandidat bio je doktor Imac. Čestitao vam je. Ako doktor Imac ima neke dobre ideje, hoće li ih prihvatiti? Pa gledajte, ja sam to govorio i na sučeljavanju i svojim javnim istupima. Iskusio sam kroz ovih mjesec dana da se neke riječi i okreću, da se prezentiraju na način na koji ja to nisam rekao i Livnjaci znaju ko sam. U konačnici su mi dali to povjerenje, ja ću to povjerenje opravdati. A naravno, kao gradonačelnik u općinskom vijeću ću podržati svaku inicijativu za koju procijenimo da je na dobrobit Livna i građana Livna. To ovdje odgovorno tvrdim i na toj liniji ću ostati doslovno tvrd i ovdje je poruka svima, to sam govorio i svojim nastupima, naša opcija treba biti Livno i u tom smjeru trebamo raditi. Gospodin Jođi, predsjednik gradskog odbora HDZ-a BiH, komentar na večerašnji izborni rezultat, najvjerojatniji, iako još neslužbeno. Tako je. Evo, sve skupaj lijepo pozdravljam. Dopustite mi da na samom početku, kao predsjednik gradskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine, iako još rezultati nisu službeni prema neslužbenim rezultatima, čestitam našem gradonačelniku. Također čestitam i naše nositeliste, iako nemam još podatke, ali vjerujem da je prošao. Šta reći, zahvalio bih se također svim našim Livankama i Livnjacima koji su izašli i dali glas za naše kandidate. Također zahvalio bih se svim onima drugima koji su također izašli i podržali druge kandidate. Ono što mogu reći, evo što su rekli već naš gradonačelnik i naš vijećnik, da ćemo raditi za dobrobit grada Livna. Kampanju smo odradili korektno, mjesec dana smo bili na terenu, obišli smo i gospodarstvenike, obišli smo i poljoprivrednike, obišli smo još i razne udruge, dosta toga nismo objavili, slušali smo ljude, tražili su od nas neke stvari, sve što su s njima pričali, na nama je da naredne 4 godine to odradimo. Napravili smo jedan korak danas, a to je da imamo našeg gradonačelnika i čekamo službene rezultate i za potvrdu gradonačelnika i za vijeće i sutra je novi dan, idemo dalje raditi. Kampanja je za nas, ostvarili smo rezultat koji smo priželjkivali, iako kaže još nije službeno i naredne 4 godine daćemo sve od sebe ono što smo pričali da to realiziramo, a sve za dobrobit Livna i naših građana koji žive u Livnu. Opet pitanja, opozicija koja ima neki pametan predlog, koja ima neku pametnu ideju, hoćete li podržati, bez obzira, bilo 90-ci, bilo nekoj drugoj stranci? Apsolutno, to ovdje tvrdim, evo to su rekli i naš gradonačelnik i naš vijećnik. Sigurno ćemo podržati sve ono što bude dobro za Livnu, za naše građane tu da ćemo podržati i pozivamo sve skupa da radimo, da zajednički da podržimo našeg gradonačelnika u idejama koje budu tu u projektima i kroz rada kao gradonačelnika i kroz rad gradskog vijeća, a sve u cilju da svima nama sutra bude bolje. Evo. Jedno pitanje za gospodina Sjondrića. Ako neko hoće doći kod vas u općinu, danas, sutra, sad kada će to biti, možemo? Pa gledajte, definitivno ja ću biti gradonačelnik iz naroda i među narodom. Znači, takav sam bio i kao liječnik, mislim da su me Livnjaci tako prepoznali i ja sam rekao, to nekako sinergija i zajednička energija koju sam osjećao sa svojim Livnjacima, su iznjedrili moju odluku da idem kao kandidat za gradonačelnika, kao kandidat Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, jer ta stranka ima snagu, imamo problema, ali ćemo raditi zajedno da te probleme svedemo na najmanju moguću razinu i naravno da ću biti otvoren svojim sugrađanima i odgovoran prije svega njima. Ima jedna stvar, vi ste privatnik na ovo što ovoga posla. Razumijete kakvi privatnici imaju problema, kao i vi. Tako. Pomoć će biti. Pa gledajte, ja u svom poslu nisam imao problema, nažalost. Puno je bolesti, ja sam jedini radiolog u sredini, ali sam obilazio naše poduzetnike, naše privatnike, ne iz nekog populizma i naslikavanja, kao što su neki željeli prezentirati, doista onako ljudski, da čujem probleme iz tog segmenta, jer ja sam liječnik, nisam gospodarstvenik, nisam ekonomista, to je meni špansko selo. Vama neko mora doći. Ali tako je, ali morate čuti probleme, razumijete, i na tom tragu ću ostati otvoren za sugrađane, za naše gospodarstvenike i za sve ljude koji žele djelovati za dobro Livna.
Livnjaci nek budu sigurni, dali su kormilo ovog našeg zajedničkog broda u dobre ruke, u ruke Darka Čondrića kao gradonačelnika. Ajmo razapeti jedra i zajedno djelovati na tom moru, na tom Livanjskom moru, da nam bude svima bolje i ugodnije. Hvala. Hvala vam.